kada se neku stranku napada zbog etničke pripadnosti i kada se samo jednu stranku i jednu grupaciju napada zbog etničke pripadnosti, onda bi valjda po Ustavu svatko kome je Ustav važan trebao to primijetiti, a ne da te tretirati kao političku utakmicu i kao političko sukobljavanje. Mi se, ponavljam još jedan put, da ni sa kim ne sukobljavamo. Samo tražimo minimum mogućnosti da se isključi proces u kojem će se jedna stranka, jedan krug zastupnika diskriminirati i onemogućiti u tome da budu ono što je drugima dano. Zašto? Zato što postoje političke grupacije koje žele tu vrstu isključivanja i zato što postoje mediji koji misle da to nije isključivanje, nego političko sukobljavanje. To je moja odgovor. Dobro, možete reći samo kako će se riješiti? Ako ćete me pozvati na intervju, možda ću doći. Ok, nećete reći kako će se riješiti? Ne, nego ako ćete me pozvati na intervju, ja ću možda doći u vašu emisiju. Ali ovo nije prilika za intervju. Pogotovo ne o toj temi. Sve sam rekao, pa ne? Pretpostavljeno da biste mogli imati minimum poštovanja prema poslu koju radite. Ako već nemate prema meni.